Ljepotu našeg zavičaja nismo stekli, već naslijedili. A naša čista pitka voda najvrijednije je nasljeđe. I dužnost nam je ostaviti ju takvu za generacije koje dolaze. Ali kao što vidite, nažalost, često je bacanje otpada u krške jame i podzemlje. U sklopu partnerstva Lidlovog brenda Okusi zavičaja i Hrvatske gorske službe spašavanja, Lidl Hrvatska je u ožujku ove godine donirao 200 tisuća kuna volonterskoj speleološkoj inicijativi Čisto podzemlje. Tako smo nastavili s uspješnom akcijom Čuvajmo vode, izvor naše budućnosti, u kojoj čuvamo hidrološki važne lokacije diljem Hrvatske. Naime, krško podzemlje čuva polovinu zaliha pitke vode u Hrvatskoj i u njemu obitava čak 70% hrvatskih endemskih životinja. Od početka projekta imali smo već 7 akcija čišćenja diljem Hrvatske. Očistili smo 6 lokacija, iz kojih je izvađeno više od 25 kubika otpada. Kao naš najnoviji uspjeh, izdvajamo čišćenje lokacija Mikića jame u Karlovačkoj županiji na području Perjasice, gdje je izvađeno oko 5 kubika otpada. Čišćenju ove hidrološki važne jame pridružili su se i predstavnici Lidla Hrvatska, pročelnik HGSS-a Josip Granić, te poznati blogeri i youtuberi. A sve kako bi zajednički podigli svijest o ovoj važnoj temi. Nastavljamo dalje, mnogo toga nam je još u planu. Ne zaboravimo da je čista pitka voda naše najvrijednije nasljeđe. Zato... Ne bacajmo otpad u špilje i jame. Čuvajmo vode, izvor naše budućnosti. Okusi zavičaja, ponosni partner HGSS-a i akcije čišćenja jama i špilja. Lidl, više za vas.